Mi s jednog auta na drugi. 23. svjetski susret spačeka održat će se po prvi puta u Hrvatskoj krajem srpnja u Samoboru. O čemu se točno radi, kako će to sve izgledat, reći će nam naši sljedeći gosti, Goran Skrbin i Darko Zornjak. Dobro jutro i dobro nam došlo. Dobro jutro. Pa dobro, kad će nam točno biti svjetski susret spačeka, gdje i što nas očekuje? I? Može. Dakle, 30. srpnja do 4.8. u Samoboru svjetski susret spačeka, kao što ste rekli, 23. po redu. Prvi put u Hrvatskoj, tradicija koja traje od 1975. godine svake druge godine. Dakle, eto, mi imamo tu privilegiju i čast biti odgovorni i organizirati za sve spačekiste diljem svijeta taj veliki susret. Što zapravo znači spaček? Spaček? Spaček na našim prostorima znači ružno pače. Aha. On je toliko ružan da je toliko lijep. Aha. Inače, oznaka Citroenova je 2CV. Mm-hmm. Dobro, dakle, stižu nam sudionici iz cijelog svijeta, iz cijele Hrvatske. Što će se to tako posebno događati? Pa ovako, ti susreti su zamišljeni na način da upravo zato što su svake druge godine ljudi za vrijeme godišnjeg odmora dođu u zemlju domaćin i na taj način i upoznaju, osim samog susreta, upoznaju domaćine, zemlju, ekipu koja to organizira, ali s obzirom da je to specifičan auto iz Pače, kako je rekao kolega, tako imao je te neke svoje nazive, on je simbol jednostavnog načina života i ljudi koji dolaze, njima nije cilj samo doći, nego putovati. I upravo zato što ima svoje karakteristike sporog vozila, otvori se krov, uživa se u vožnji, onda svi koji dolaze ostaju ovdje i duže i sam način putovanja je više od same te priče. Tako da i u susret oni će još duže boraviti u cijeloj Hrvatskoj. A kako je zamišljena uopće ta tura po Hrvatskoj? Imamo dva kraka jer smo odlučili ljudima pokazati cijelu Hrvatsku. Uh-huh. I jedan krak se zove Continental Ride, ide preko, od Samobora preko Hrvatskog Zagorja uz Sisačko-Moslovačku prolazi kroz Sisačko-Moslovačku županiju i ide do Đakova. To je jedan krak, a drugi krak ide prema Splitu, kroz Gorski Kotar, kroz Velebit, pa spuštanje na magistralu dole, Biograd na moru. U Dalmatinsku Zagoru? Da. Malo Zagore, malo, ali više mora. Više mora i na kraju završava u blizini Splita. Uh-huh. Kako ste došli do statusa zemlje domaćina? Koji kriteriji se moraju zadovoljiti da bi zapravo dobili tu čast da organiziramo ovakav jedan susret? Znači, te manifestacije se dobivaju na prethodnim svjetskim susretima. Mi smo 2015. godine išli u Poljsku. Tamo smo se kandidirali, imali su protukandidate, to su bili Italijani. Predstavljali smo što gastro, što uz pomoć Hrvatske turističke zajednice dosta materijala cijelu Hrvatsku. I onda, znači, premoćno smo osvojili to prvenstvo sa 95% ovoga glasova. Kad smo došli u Hrvatsku, onda smo počeli tražiti destinacije, prošli smo od doslovce slovenske granice, od Porto Roža dole do Dubrovnika, međutim, ovoga, to je sezona, more, niko nije bio baš previše zainteresiran, onda smo se sjetili, pa Samobor, pa mi živimo u Samoboru. A i onda, evo, tako je krenula suradnja. Super. Koliko zapravo treba da se organizira jedna ovakva manifestacija i kakva je suradnja sa gradom Samoborom bila? Evo, ja nisam Samoborac, ali evo, upravo to, zato što je sjedište u Samoboru i tu je najveća koncentracija spačekista u Hrvatskoj, onda smo zaista donijeli odluku da u sred špice sezone odradimo to u gradu gdje nas je najviše. Dakle,
Priprema je krenula upravo 2015. kad smo krenuli u tu kandidaturu. Iako smo mi sanjali to još prije 20 godina i više kad smo kao klub i startali i išli na svjetske susrete i uvijek nam je bila ideja da taj svijet dođe nama. Zadnji 4,5 godine upravni odbor, organizacijski odbor ovog događaja, to su naši kolege, prijatelji, članovi koje sad pozdravljam, intenzivno radimo na tome. Dakle, nama je cilj napraviti možda i najbolji susret do sada, jer imamo i obvezu, zato što i u Poljskoj prije 4 godine smo dobili tu nekako taj neki input i želju od ljudi da dođu u novu destinaciju. Jer po prvi put doći tu, klub koji nije veliki, ali ima tu dušu, ima želju jako veliku, da vide, da osjete tu atmosferu. I mi zaista radimo na tome onako studiozno, da u tih 6 dana koliko traje susret, da pozovemo ne samo spačakiste u Hrvatskoj ili diljem svijeta, nego i sve ostale ljude, posjetitelje, da dođu u Samobor tih dana i da vide što smo pripremili. Dakle, mi imamo od spretnostnih igara, vožnje, kompletnu jednu programsku zonu, od koncerata, igre za djecu. Djeca su nejako bitni jer oni nasljeđuju tu ljubav prema tim autima. Zatim, gastroponuda Hrvatske, gastrokorneri, koncerti, dnevni, večerni, vatromet, vožnja do Žumberka, vožnja kroz Samobor, dolazak u Zagreb, imamo jedan plan 100 automobila dovesti iz svake zemlje, barem jednog predstavnika, na Trg bana Jelačića, znači na tome radimo. Dakle, da baš ono, ljudi se osjećaju sigurno kod nas i da ono, jednostavno prožive jedan dobar svoj godišnji odmor u Hrvatskoj. Možemo li reći par riječi u klubu? Može. O klubu? Može. Hoćeš ti? Pa evo, klub je osnovan 98. godine. Dakle, moramo spomenuti da je scena Citroena starih postojala u bivšoj državi jako snažna i klub je postao od 1964. godine. Zvao se je UAS klub, Ami Spačak klub, i on je trajao do raspada države. Međutim, kako su se sklapali Citroeni tada u bivšoj državi u Kopru, naravno da je kod Slovenaca je to bilo najjače i oni su odmah nastavili tu tradiciju. Poslije smo se mi pokušali okupiti. U Samoboru je već postala jedna scena. Ja sam inače iz Siska. Ekipa, moji prijatelji, smo saznali za taj klub. Otišli smo tamo da se učlanimo. I onda je još uvijek neformalno. I onda smo na kraju krenuli u tu ideju. Otišli smo na jedan slovenski susret, najbliže. I tamo smo onda upoznali ekipu iz Zagreba, iz Rijeke, iz svuda. I tako je krenula ta ideja. I evo, u 20 godina mi smo napravili dosta susreta. Putovali smo diljem, evo mogu reći, svijeta. Spačaci su bili i u Australiji, i u Sjevernoj Africi, i u Kazahstanu, i na Norkapu. Dakle, baš smo ono, imali tu jednu dobru priču, a i organizirali smo uvijek susrete s ciljem popularizacije tog vozila, te jedne neformalne priče, lifestyle-a tog, on je za nas način života. I s druge strane, radili smo i dosta humanitarnih akcija, isto tako pomagali i na Žumberku i evo i Sisačkoj županiji na nekim relijima, vožnjama. Tako da, evo, iznad svega to je ono jako lijepo druženje i sada, evo, nakon toliko godina, sad to prenosimo na svoju djecu. Mm-hmm. Otkud i od kada ta ljubav prema Spačku? Zakaj baš Spačke? Pa evo, moj kolega, prijatelj Goran, on je to naslijedio od svojih roditelja, a moja osobna priča je sljedeća. Ja sam kao tineđer, prije vozačke naravno, kako se bližilo vrijeme polaganja vozačkih ispita, ja sam znao da neću kupiti auto kad ga zaradim, nego sam htio kupiti oldtimera. I onda je jednostavna odluka bila, imao sam par modela, ovaj jedini bio kabriolet. Mm-hmm. I tako je to. Tak se rodila ljubav. I od onda je uvijek bar jedan Spaček u kući uz, naravno, nekakva vozila koja služe za posao i tako. Mm-hmm. A što znači, rekli ste da je Spaček zapravo način života. Što to znači?
Pa kao prvo, on je nastao, to je bitno napomenuti. Spačak je francusko narodno vozilo koje je ono uskrsno nakon rata drugog svjetskog. Međutim, on se počeo raditi neposredno pred početak rata, dakle 35. 36. godine, jer su inženjeri u Citroenu htjeli napraviti narodno vozilo. U isto vrijeme i Njemačka radi Bubu. I sad tu je jedna ovakva anegdota slatka gdje zbog rata ti prototipi od spačaka se uništavaju i sakrivaju. Sačuvano je svega nekoliko primjeraka. Zakopavaju u zemlju. I onda Njemci gaze Francusku, ali nikad nisu otkrili ta nekakva rješenja. I sada, nakon rata, taj spačak postaje to francusko vozilo koje je imalo ideju da bude dostupno francuskom radniku, seljaku, svećeniku, liječniku, doktoru, i da bude na onim cestama može proći. I zato je njegov ovis onako vrlo, vrlo neobičan, ljuljaljački, tako. A isto legenda kaže kako su jaja stavljali u košaru i po toj njivi je morao proći, nijedno nije smjelo biti razbijeno. Vozač je treba ući u spačaka sa cilindrom. Tako je. Znači, zato je i ovaj oblik karoserijski sa cilindrom, da mu cilindar ne padne sa glave. A kurblu je morala sekretarica od ovog inženjera vrtiti da ga upali, ali da ne... I kroz polje, kad se spačak vozi kroz polje, otraga su je bila košara sa jajima koje su morala sa cijela. E, i onda kažu, evo... Su usavršavali dok nisu... Buba isto ima takav oblik, isto je legendarno vozilo, ali u ovjesu nikad nisu ukrali to, pa je ostala tvrda, spačak se onako njiš. Zato je on nama naše života, mi od njega radimo i kamp kućice i spavamo u njima, živimo, tako da, evo, on je ovako jedan... onako simbol slobode, evo, rekao bi. Ljudi, hvala vam puno kad ste nam sve to objasnili i prezentirali. Puno uspjeha vam želimo na susretima i dođite nam opet. Hvala vama. Mi bi samo iskoristili priliku. Zahvalili bi se Hrvatskoj turističkoj zajednici. Apsolutno. Gradu Samoboru, Zagrebačkoj županiji, ja sam nekog zaboravio, sa automobilima. Znači, svim našim članovima koji nas podržavaju i vama, naravno, medijima koji ste nas. Članovima kluba. Hvala vam puno. Hvala vama. I moramo na prve današnje vijesti. Ostanite uz naš program.